Perkelt od piletine je ipak nekako profinjeniji od safta ili paprikaša i zaista je odlična ideja za ručak s piletinom, to je s pilećim prsima. Pripremao sam ga s tradicionalnim prilogom, znači tjesteninom sa svježim kraljim sirom i slaninom. Nešto zaista posebno i morate probati ako već niste do sada probali. 2 veća češnja češnjaka i 300 grama luka, sve sitno nasjeckati. Oko 600 grama pilećih prsa, znači dvostruko više od luka. Žlica masti. Sto grama slanine ili pancete. Upržiti par minuta. Ostaviti sa strane za kraj recepta. Zatvoriti mesu pore na naglo oko 7-8 minuta. Dobro upržiti oko 10 minuta. Dva i pol decilitra tople vode. Ostaviti da se tekućina reducira narednih oko 10 do 15 minuta uz povremeno miješanje. Sada opet dodajte 2,5 decilitra tople vode, biti će isto odličnog okusa ili čak još bolje, istu količinu temeljca ili zamrznute nesoljene juhe, može bilo koja, ja ju skoro uvijek imam pri ruci. Nastaviti kuhati i reducirati oko 10 do 15 minuta. Sada ne morate pasirati luk, ali za onaj profinjeniji okus i profinjeniji perkelt slobodno ga možete pasirati. Vratiti piletinu natrag u jelo pa dodati 2,5 decilitra bijelog vina. Vodu dobro posoliti, pa dodati 400 do 500 grama bilo koje tjestenine. Nastaviti reducirati, a tjesteninu kuhajte prema uputi na pakiranju. 7 grama slatke mljevene paprike. Upržiti minutu. Dodati 4 decilitra vode od tjestenine koja je sada već skuhana. ...250 grama svježeg kravljeg sira. Papar, dosta soli. Nastaviti kuhati još nekoliko minuta prije posluživanja. Sjeckani listići peršina. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za razne slične povezane recepte, velik broj recepata s piletinom i pilećim prsima koje bi volio da probate jer su također odlična ideja za ručak.